Cijenjeni gledatelji, nastavljamo s emisijom. Ne znam koliko od vas je čulo za Zrin festival, ali riječ je o vrlo neobičnom i slikovitom, rekao bih, festivalu. Ovdje je samo u studiju njegova producentica Valentina Badanjak-Pintarić. Ne bih rekao da možda puno ljudi zna za njega, ali oni koji znaju kažu da stvarno vrijedi otići. To je multimedijski festival, odnosno možete ga malo opisati. On evo upravo subotu počinje, je li tako da? Svakako, pa još je mlad, tek 7 godina, evo ove godine 7. Zrin festival od 29. svibnja do 6. lipnja. Do sada smo predstavili uistinu znamenite i brojne naše ansamble i umjetnike i glazbenike, ali isto tako i režisere dokumentarnih filmova, knjige i njihove autore. Ove godine imamo uoči godine čitanja i jednu poetsku radionicu koju će držati naši pjesnici i pokazati srednjoškolcima na koji način oblikovati svoju misao u pjesmu. Ove godine kreće se sa zagrebačkim solistima, slavnim ansamblom, je li tako? Tako je. To je velika stvar za Zrin festival i za sve nas. Uistinu ove godine jedan fantastičan program, zahvaljujući ponajviše Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske. Evo, osim u Zrinu, uz zagrebačke soliste, u ponedjeljak smo 31. svibnja u Hrvatskoj Kostajnici uz Hrvatski barokni ansambl. Zatim 1. lipnja smo u Gornjem Viduševcu uz ansambl Muziku Vivu. U Petrinji imamo ansambl Acoustic Project Strings, dakle gudački orkestar 3. lipnja. 4. smo u Sisku uz BS Constellation, dakle jazz sextet, koncert posvećen pokojnom Damiru Kukuruzoviću. Zatim u Topuskom smo cijeli dan, ta već spomenuta poetska radionica i književno poslijepodne, isto tako i kao i predstavljanje knjige Zrin. I na večer ćemo završiti tu subotu 5. lipnja u Špilji. U jednom jako zanimljivom... Da, u Špilji, u Topuskom, u jednom jako zanimljivom i atraktivnom prostoru gdje ćemo slušati multimedijalnu... Čujemo ovog Storkočevića, omiljenog. Da, prekrasan. To je ansambl Acoustic Strings iz... ćemo slušati u Petrinji, a lani smo ih u Čuntiću slušali. Dakle, Špilja, Merčep, sjajan marimbist, slušat ćemo ga na marimbi, vibrafonu, uz njegove vizuale i elektroniku. Dakle, prava multimedijalna priča koju smo nekako cijeli taj dan u Topuskom smo namijenili srednjoškolcima, jer ove godine se po Topuskom dosta srednjoškolaca muva, što iz srednjih škola iz Gline, jer nažalost škola je srušena u Glini. Da, baš to moramo reći, to je strašno. Na stranici festivala stoji, a vi ste sad nabrojili lokacije na Banovini. Još nisam sve, ali... Niste sve, da. Zrin festival posvećen svima željnima avanture u netaknutoj prirodi kulture, u autentičnom okruženju ljepote, mira, radosti, a onda se ovo desilo, ova strahota. Pretpostavljam da će festival isto nekako da djeluje u smislu pomoći tom kraju nakon razornog potresa. Jasno. Smatramo svi mi u organizaciji da je ove godine osobito važno nastaviti vraćati kulturu i vraćati život na taj način u te krajeve. Jer mi smo sada kroz godine, ovo je 15. godina djelovanja Hrvatske udruge Ars Organizacije, već u tih 15 godina stekli smo i vjernu publiku, ljude koji jedva čekaju da u svom kraju, u svojoj vlastitoj crkvi mogu poslušati jedan ovako sjajan program. Kako ste se odlučili u tom kraju koji je predivan očito, ali dosta, rekli bismo, i pust raditi ovakav festival? Pa to je izazov, zapravo decentralizirati kulturu, vratiti kulturu na mjesta koje su zapravo drevna kulturna mjesta, gdje je oduvijek kulture bilo, ali nekako, eto, kako smo mi ovdje, kulture je tamo sve manje. Pa ja sam odlučila i moja ekipa da ćemo to promijeniti. I uporni ste u tome, tako da. Što očekujete, recimo, od ovogodišnjeg festivala što se tiče i nekakvih vremenskih prilika? Uvijek je to malo osjetljivo. Hoće kiša, hoće sunce, hoće ovo, hoće ono, jel? Neki programi su u zatvorenom, pa smo se tu osigurali, a oni programi koji nisu u zatvorenom, na primjer otvorenje na Zrinu, ima uvijek opciju B, a to je u Hrvatskoj Kostajnici, u crkvi Svetog Antuna Padovanskog ćemo izvesti koncert. Dakle, osigurali smo se, već imamo sad iskustva. Ono što je važno reći da smo ove
godine prvi put izašli i izvan okvira Sisačko-moslavačke županije, odnosno Sisačke biskupije. To je onaj zadnji dan koji nam je još ostao, u nedjelju 6. lipnja smo prvo na misi zahvalnici i duhovnom koncertu Akademskog zbora Fera pod vodstvom maestra Delivelja u Sisku u Bazilici Svetog Akvirina u 11 sati. A onda na večernjim programom u Ozlju, u starom gradu Ozlju, sa koncertom ansambla Chiaroscuro koji će izvesti biblijsku priču. Dakle, koncert posvećen 500. obljetnici prvog pokušaja pokreta prijevoda Biblije na hrvatski jezik. Kada ovako pričate, moram zaključiti, nema gdje vas nema, je li tako? Da? Skoro. I puno vam zahvaljujem na ovom razgovoru i želim uspjeh. Ostanite još trenutak. Hvala lijepa.